Poštovani predsjedniče HDZ-a gospodine Karamarko, poštovani glavni tajniče gospodine Brkiću, poštovani potpredsjedniče HDZ-a i gradonačelniče grada Karlovca i naš izborniče za 7. izbornu jedinicu, gospodine Jeliću, kao i cijela ekipa 7. izborne jedinice, poštovana direktorice kampanje gospođo Rimac, poštovani stranački prijatelji i prijateljice, kolege i kolegice, poštovana i draga hrvatska mladeži, najsnažnija i najbrojnija mladeži u Republici Hrvatskoj. Iznimna mi je čast i veliko zadovoljstvo što vas danas u ovako velikom broju i veličanstvenom ozračju mogu pozdraviti u ime svih goranskih ogranaka HDZ-a, kao i u ime mladeži Hrvatske demokratske zajednice Primorsko-goranske županije. Hrvatska su ljudi. Hrvatska je naš divan i drevan jezik, naša povijest, naši običaji, kultura itd. Hrvatska smo svi mi. Hrvatska je i hrvatska mladost. Na nama mladima je da visokim sposobnostima i kompetencijama te velikim srcem hrvatskim gradimo bolju budućnost. Promicanjem i življenjem takvih vrijednosti, domoljublja, čovjekoljublja i demokršćanstva te kontinuiranim energičnim radom ostvarujemo pozitivno i poticajno ozračje koje svima nama treba. Nema jačeg pogonskog goriva od pozitivne energije mladog čovjeka i strasti za ostvarivanjem pozitivnih ciljeva. Mi živimo Hrvatsku, ali želimo i bolju, uspješnu Hrvatsku. Želimo Hrvatsku u kojoj se vrednuje izvrsnost, sposobnosti, kompetencija, a ne stranačka podobnost na kojoj je ova vlada doktorirala. Na svim ostalim ispitima je padala i pada, a posebice u predmetu matematike, što smo i neki dan imali prilike vidjeti ponovno. Želimo Hrvatsku zaposlenih ljudi i sretnih mnogobrojnih obitelji. I imat ćemo je nakon 8. studenoga na čelu s našim predsjednikom. Međutim, stvarnost u kojoj živimo unatrag 4 godine je demotivirajuća i stvara izgubljene generacije. SDP nam je najprije servirao plan 21 koji se u stvari trebao zvati plan 21 podvala jer je to i bio i jest. A sad nam govori kako Hrvatska raste. Raste, ali u rikverc. Pa stoga imamo prilike... Taj rikverc možemo samo u aspektu mladih vidjeti na sljedećim podacima. 43% mladih u Republici Hrvatskoj je nezaposleno i po tom pitanju smo treća najgora članica u Europskoj uniji. 100.000 ljudi iselilo je iz Hrvatske, među kojima opet najviše mladih i visoko obrazovanih. Ja dolazim iz Gorskog Kotara i u Gorskom Kotaru situacija je slična, međutim još i gora, gledamo li postotak. Sagledamo li pak cijelu situaciju Gorskog Kotara, možemo reći da je zbog SDP-ove politike Gorski Kotar ostao osiromašen za više od 50 milijuna kuna. Onda nam, usred ledoloma koji je napravio štetu od 2 milijarde kuna, dođe Milanović u Gorski Kotar u Mrkopalj i javno kaže kako to nije apsolutno nikakva katastrofa. A mi se pitamo, ma što je to ako ne katastrofa? 3 godine zaredom imali... Gorani su imali elementarnu nepogodu. 4. i najveća elementarna nepogoda za Gorane je upravo ova vlada i zakonski paket Kukuriku koalicije koje je Gorane bacio na koljena,
Gorski Kotar uvrijedio i ponizio. Sve su ovo neoborivi dokazi visoke neuspješnosti i nesposobnosti vlade Zorana Miladovića. Ne može se i ne smije se svaki propust nazivati planom. To je vrijeđanje i to je ponižavanje naroda. Mi želimo uspješnu Hrvatsku i imat ćemo uspješnu Hrvatsku na čelu sa sposobnom, kompetentnom, visokomoralnom i domoljubnom osobom, našim predsjednikom, gospodinom Tomislavom Karamarkom. I za kraj, poslužit ću se nogometnim rječnikom i športskim duhom, pa ću reći sljedeće. Politika ove vlade prema svima, a posebice prema nama mladima, jest poigravanje i loptanje s ljudima, zabijanje autogolova i utrka prema dnu. Ali, dragi prijatelji, mi jako dobro znamo igrati nogomet. Imamo vrhunski klub, HDZ i domoljubnu koaliciju. Imamo vrhunskog izbornika, našeg predsjednika, a imamo i sve vas. I svi zajedno ćemo 8. studenoga zabiti povijesni pobjednički gol. Na tom putu neka nas sve čuva dragi Bog i neka Bog čuva našu domovinu. Hvala.